mislim da bi ovo moglo pomoći mnogima da ne poginu danas sutra u ovim kripto bespućima. Ako ste ušli u ovaj video i na ovaj kanal u potrazi za financijskim ili kripto savjetom, na krivom ste mjestu, zato jer ovdje ništa nije financijski ili kripto savjet. Pojavile su se slike u kojima Jim Cramer nešto govori vezano za Binance. I onda se vraćamo korak natrag. Brzo je zajednica shvatila, nakon što je to šerano po svim živim društvenim mrežama, brzo je zajednica shvatila da se radi o Photoshopu. Ako pratite kripto svijet, influencere, neke novinare, neke medije, neke časopise, svašta vi pratite od svukuda upijate informacije. I vidjeli ste i sami koliko je prevara, koliko se svega toga u zadnje vrijeme skema, koliko se ljudi varaju itd. Međutim, old school generacije, vrhunac tih nekih prevara je bio Photoshop. Vi zaista mislite, gledaj, to je tako kako vidim i donio sam neko mišljenje o tom što vidim. Ne razmišljate da li je to fake. Sada imamo upliv umjetne inteligencije. Imamo situacije da netko doslovno danas u 5 minuta istrenira umjetnu inteligenciju da imitira nečiji glas. Znači, vi pustite umjetnoj inteligenciji video kako ja pričam o kripto temama, kriptovalutama, nakon toga taj netko može umjetnoj inteligenciji dati nalog što da kaže, o čemu priča, i umjetna inteligencija to odradi sa mojim glasom da vi nema šanse da posumnjate da to možda nisam ja. Danas sutra će vam iskočiti objave, iskočit će vam audio od nekog tamo lika kojeg vi poznate kako on nešto govori, vi ćete reći, pa je, rekao je Pero to, ako Pero kaže tako ja vjerujem Peri, a Pero to uopće nije rekao. Više nije samo Photoshop, danas je umjetna inteligencija došla i mnogi ljudi će tu umjetnu inteligenciju umjesto za dobre stvari koristiti za one loše, oni najgori među nama će uvijek pokušati iskoristiti takve stvari da nanesu nekom zlo, a da sebi donesu koristi. Zato danas sutra kad vidite neke stvari, kad imate impulzivni nagon da nešto kupite ili nešto prodate, zato jer je to rekao netko tamo koga vi poznate, ipak vi malo stanite na zemlju. Eto, morali smo se malo dotaknuti i ovakvih tema, uvijek je dobro pričati o razno raznim temama, a ne samo tupit kad će Bitcoin skočit, kad će Bitcoin past. Idemo lagano u širinu, bavimo se sa svim i svačim. Dobrodošli na kanal Kripto teme, uživajte u ostatku sadržaja.